Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pozdravljam vas iz Širokog Brijega. Sutra će se u ovom gradu u 19 sati u kinu Borak održati tribina pod nazivom Dijete i ja, koja će govoriti o negativnom utjecaju modernih tehnologija i o kockanju, odnosno kako kockanje utječe na psihu djeteta. Ovim temama razgovaram s mojim gostima koji su inače organizatori ove tribine. Pozdravljam gospođu Zdravku Hrkač. Dobro večer. Dobro večer. Gospođu Moniku Glavaš. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima naše TV. I gospodina Kristijana Kraljevića, dobro večer i vama. Dobro večer. Evo Monika, krenut ću od vas. Možete nam kazati tko će sutra sudjelovati na ovoj tribini? Sutra u kinu Borak, s početkom u 19 sati, gost predavač Don Ivan Filipović, svećenik iz zajednice Črnakolo, koji djeluje na području Republike Hrvatske, s tim da naravno djeluje i u samom Međugorju. Naš psiholog Kristijan Kraljević, psiholog u našoj školi, drugoj osnovnoj školi Široki Brijeg. Fra Dane Karačić, svećenik i naš dragi Franjevac ovdje sa Širokog Brijega, duhovni asistent Franjevačkog svjetovog reda. Imaćemo i svjedočanstva roditelja. I tema nam je i srž, znači prevencija. Prevencija, ukazati roditeljima na problematiku današnjeg vremena, na probleme s kojima se mi susrećamo. Dakle, zloupotreba modernih tehnologija, odnosno kako one utječu na psihu djeteta je, evo, glavna tema, mogu tako reći, vaše tribine. Pa, Kristijan, možete nam vi s psihološke strane kazati kako one utječu na psihu djeteta? Pa, one mnogostruko utječu na psihu djeteta. Ponajviše na tom pogledu možemo gledati kako unazaduju razvoj dječjeg mozga. Znači, znanstvene studije su pokazale da djeca koja više od, recimo, sat ili dva dnevno koriste bilo koju vrstu ekrana, znači da li je to televizija ili je mobitel ili je ekran na računalu, unazaduje njihov razvoj mozga. Znači, čak neki znanstveni smatraju da ako dijete sat vremena bude pred ekranom, da bi trebalo dva sata biti odvojeno od ekrana. A nažalost, današnja je situacija takva da većina djece bude više sati na ekranima, da praktički ne vide kako je vani vrijeme. Jel? Zapravo smo mi roditelji, vjerujem da ćete se vi složiti, razgovarali smo nešto prije ovog razgovora, da smo mi zapravo krivi zašto su im dostupni mobiteli, pogotovo ovim manjima. Dakle, vidjeli su od nas roditelja. Dok s druge strane, ipak oni nešto i pozitivno nauče. Evo, ja sam govorila ranije, dakle, moja curica od godinu i pol dana je naučila nekakve stvari koje, ja sam se iznenadila kad sam vidjela da ona zna imitirati životinje, to je, dakle, naučila s mobitela. Dakle, to je neki dvosjekli mač. Kristijan? Sigurno. Mislim, mobitel kao i svaka druga tehnologija je potrebna. Kao što je potrebno auto, tako je potreban i mobitel. Tako je potrebno, mislim, tehnologija kao tehnologija uopće, jer da nema tehnologije, evo, sad ova misija ne bi bila moguća. Ono što je važno i na čemu mi trebamo raditi je biti svjesni koliko je naše dijete primjerice na mobitelu. Da mi ne možemo sebi reći dao sam mobitel pola sata i zaboravio se na njega. Ne, mi ne smijemo zaboravljati na svoju djecu. I ovisnost počinje u tome kad mi zaboravljamo na svoju djecu. I to je onaj glavni apel koji mi želimo dati kroz ovu tribinu. Znači da smo uvijek svjesni svoje djece i da imamo u ono normalnom obliku kontrolu na svojim djetetom. To je ono što, na čemu svaki roditelj treba raditi i čega treba biti svjestan. Kako internet i nove tehnologije utječu na pažnju i koncentraciju kod djece? Pa moglo bi se reći da uništavaju pažnju i koncentraciju. Neke studije govore da je smanjila se pažnja djece i općenito ljudi. Čak što više možete primijetiti na internetu danas video, nijedan video ne traje previše dugo. Reklame ne traju previše dugo. Isto tako najave za film traju maksimalno nekih minutu i pol, dvije. Zato što ljudi, njihova pažnja nije smanjena jednostavno i ne možemo se koncentrirati toliko dugo da bi uspjeli sve te informacije uhvatiti i s njima kvalitetno znati nešto učiniti. Tako isto, posebno mala djeca su na to jako osjetljiva. Zato ja sam nekog stajališta mišljenja da nije dobro izlagati djecu previše bilo kakvoj vrsti tehnologije. A posebno ne pustiti dijete na mobitel, na Facebook i pustiti ga da satima bude na tom mediju. To uništava jednostavno. Moglo bi se reći da zapravo to kao da ste ljudski mozak stavili u mikrovalnu. Znači ono ga jednostavno suši, prazni i on kasnije nešto da je beskoristan, ali jako oštećen. Što vi savjetujete roditeljima? Što im trebaju ponuditi kao zamjenu za te gadgete? Pa evo, u današnje vrijeme postoje mnogo didaktičkih igrica, igara, društvenih igara koje su prije bile uobičajene u svakoj kući.
mi danas zaboravljamo jednostavno na to. Jeli svi smatramo jednostavnije da ću djetetu neku igricu, on će se zabaviti s tim pola sata, sat vremena, a ja ću odmarati. Mislim, ja znam, mi smo svi preopterećeni informacijama i na poslu i van posla i bilo gdje, ali mi trebamo imati vremena za svoje dijete. Imati sat vremena, dva sata za svoje dijete, otići s njim prošetati, igrati nogometa, pričati, razgovarati, baš tako. I sve te takve neke aktivnosti gdje ćemo se mi zbližiti svojim djetetom. Da sutra dijete kad dođe u situaciju bilo kakve ponude, bilo da se radi o droge, alkoholu, kockanju, bilo čemu, da ona ima povjerenje u nas. Znači ima povjerenje u nas, reći mama, tata, ja sam danas to i to doživio. Da dijete ako osvoji, rečimo, neku količinu novaca na nekoj vrsti kladionice ili igre na sreću, da ne sakriva to, nego da to donese u kuću i da kaže evo ja sam danas osvojio to i da onda vi možete s njim razgovarati. A to nećemo postići s tim što ćemo djetetu dati mobitel i zaboraviti na njega. Ja se potpuno s vama slažem što se tiče tih mobitela, ali me zanima, na primjer, ako imamo grupu djece koji imaju 5-6 godina, igraju na mobitelima različite igrice, ne znam, koje su sad moderne, i onda izađu vani i dođu im druga djeca koji nemaju mobitel, kojima roditelji ne daju, jesu li ova druga asocijalna? Možda nemaju čim razgovarati, možda ih ovi ismijavaju. Mi bi se trebali zapravo pitati što znači riječ socijalan ili asocijalan. Po standardima današnje tehnologije, ovog današnjeg modernog, pa ne baš reka ni modernog svijeta, nego trenda koji vlada ima 2-3 godine. Da, to je prava riječ, trend. Mi bi mogli reći da su ta djeca asocijalna ili nemaju mobitel. A ja bi zapravo rekao da su ta djeca koja imaju mobitel, koja su u grupi, a svi koriste mobitel, zapravo oni asocijalni. Virtualni svijet nije socijalni naš svijet. To je virtualna jedna stvarnost koja ne postoji zapravo. Koja postoji samo u uređajima i negdje na nekim serverima. A ono što mi trebali, kad vidimo 5 ili 6 ili više djece, kako su na mobitel, uzeti mobitel i skloniti ga. Postoje puno različitih primjera gdje su ljudi namjerno odvojili svoju djecu. Evo, prije svake godine na ljetu postoji Zelenkapica. Znači gdje djeca odu u prirodu i budu 5, 6 ili više dana i nemaju mobitela. Imaju sat, dva vremena mobitel dnevno i to je to. I zapravo djeca prva dva dana pate, zatim nakon toga više uopće zaborave da imaju mobitel. Jer djeca kad se igraju, njima ne treba mobitel. Evo, mi pričamo sad o djeci, no nema puno razlike ni kod nas odrasli. Evo i mi kad smo u društvu često provjeravamo mobitel, često gledamo je li mobitel, imamo li kakvih poruka, iako uopće nismo čuli da je mobitel zvonio niti da je vibrirao. Jesmo li ovisni ili smo možda samo nepristojni? Pa ja bih rekao da smo mi navezani. Mi smo sebi stvorili u glavi jedan koncept razmišljanja da ako ja ujutro kad krenem na posao nisam napunio mobitel, ako imam 10% baterije, ja sam taj dan mrtav. A meni se to danas dogodilo, jedva smo se dogovorili. Zato mislim da je više problem navezanosti na tu modernu tehnologiju. Prije ljudi nisu imali mobitele, imali su telefon jedan u kući i svi su uspjeli se dogovoriti i rijetko ko bi tadan kasnio. Danas ljudi jako često kasnu. Zato što smatraju, dogovorili smo se, pa ga mogu zovnuti, pa zato ja mislim da je samo problem navezanosti. Ali problem je taj kad navezanost postane ovisnost. I to je ono o čemu mi želimo razgovarati i na što gdje želimo ljudima otvoriti oči. I meni sutra se može to dogoditi da ima ne dijete koje bude ovisnik. Ja, bez obzira što sam psiholog, nema zaštite. Nastavit ćemo svakako, nisam zaboravila ne moje drage dame. Kakva je situacija kod vas doma? Imate 4 djece, ako se ne varam. Tako je. Evo, kao što smo i razgovarali, kao što stalno razgovaramo među sobom, pogotovo roditelji, živimo u takvim vremenima gdje su užurbana vremena. Jednostavno, taj trend, moderni trend, kako smo rekli da ćemo ga već nazvati, te inovacijske tehnologije je toliko užurban, toliko ide, hrli naprijed, da se sami mi roditelji, naša generacija ili možda neki mlađi roditelj, nađu u jednoj poziciji da ne mogu ni oni pratiti. Tako da djeca nekad znaju to lijepo iskoristiti, odnosno oni koji zlorabe te moderne tehnologije. I to se osjeti najviše našoj djeci. Tako da ograničeni su. Ja se sjećam situacije kad smo došli u Široki Brijeg, moja najstarija curica nije se mogla adaptirati u ovom društvu jer u području gdje smo živjeli nisu toliko djeca bila sklone mobitelu. Evo sad, baš na mobitel. I više su se družili, više su razgovarali. Kad smo došli u Široki Brijeg, to je sad bilo malo drugačije. Su djeca imala mobitel, ona nije imala mobitel. Upravo je to ono što sam ja pitala malo prije, Kristijan. Ali njoj je bilo dosadno u takvom društvu. Jer nije bilo razgovora, nije bilo komunikacije.
Ne znam koliko da li trebamo dozvoliti djetetu da ima taj mobitel, tu kompletnu tehnologiju. Ja sam mišljenja kao i Kristijan. Ne. Mislim da djeca trebaju verbalno razgovarati, da djeca trebaju razmjenjivati svoja mišljenja, pokazivati svoje osjećaje, ne putem mobitela, putem raznoraznih ovih... Emotikona. Tako. Da, slažem se u potpunosti. S vama, jeste li, Kristijan, imali možda slučajeva da vam je došlo dijete koje je ovisno o mobitelu? To, Bogu hvala, još nisam imao. Ajde, nek barem nešto. Ali poznajem puno ljudi koji imaju taj problem i postoji jedan problem, tabu teme vezano za to. Većina ljudi, gdje ja pretpostavljam da je dijete ovisno o mobitelu, to jest o internetu ili igricama, kad bi ja to rekao, ne bi me baš prihvatili sa nekim odobravanjem ili prihvatili to kao neku kvalitetnu rečenicu koju ću izgovoriti nekome, kao neko upozorenje, nego više je bilo kao, maj, šta ti znaš, ti kao psiholog sad ti od tog stvaraš ovisnost. Dakle, ljudi još nisu svjesni da to zapravo kao ovisnost postoji? Ne. Ja mislim da većina ljudi uopće nije svjesna da to može biti ovisnost. I da je to u današnjem svijetu, da postoji čak klinike koje se isključivo bave ovisnošću o igricama, o mobitelima, internetu i sl. Ako mogu se nadovezati na Kristijana, možda je i pogrešna percepcija u samom društvu. Ako dijete je bez mobitela, ako je dijete bez računara, da je dijete zapostavljeno. Ja se ne bih složila s tim. Mislim da evo našoj generaciji koja nije imala dostupnu toliku tehnologiju, mislim da nismo ne živimo u nekakvom svijetu koji je iza nas. Nastojimo uhvatiti taj korak. Tako da ne treba forsirati da budemo moderni. Ja čak mislim da smo mi imali ljepše djetinjstvo od ove djece danas. Evo, složit ćete se vjerojatno. Izlazili smo vani, družili smo se, nismo svi bili na mobitelima. Tako je. Nismo bili na mobitelima, više smo komunicirali i više smo znali dijeliti osjećaje. Za razliku od, ja sada gledam s aspekta moje djece, ti osjećaji negdje ostanu potisnuti ili to opet prolazi kroz nekakav taj virtualni svijet. Mislim da ne trebamo žaliti za onim vremenima. Mislim da trebamo djecu više puštati vani, djecu puštati više u igru, više u komunikaciju sa ostalom djecom. Hoće li se na ovoj tribini govoriti o sigurnosti djeci na internetu? Da. Mislim, s obzirom, evo, djeca, ali i odrasli, ali govorimo o djeci, često na Facebooku objavljuju slike što trenutno rade, što su jeli, gdje su bili, što su kupili. Nastojat ćemo progovoriti o Facebooku i o stvarima koje Facebook, od njihovim, o Facebookovim crnim stvarima. Međutim, tu ponovo je veliki naglasak na roditelj. Imali smo čak pitanje na roditeljskom vijeću zašto nismo doveli nekog od informatičkih stručnjaka da nam priča o zaštiti. Međutim, prilikom kupnje samog uređaja, prodavač je dužan upozoriti roditelja, jer naravno da nam neće maloljetnik doći kupiti računar. Prodavač je dužan upozoriti roditelja na negativnosti programa koji se ugrađuju samo računom. Tako da samim tim nemamo puno informacija vezano za to. Upozorenja se dobiju, ostalo je na nama. Koliko ćemo kontrolirati, koliko ćemo pustiti. E sad su tu podijeljena mišljenja. Pazite, imate roditelja koji smatraju da dijete ne treba biti na Facebooku i nema Facebook profil. Imate roditelja čije dijete je u trećem razredu osnovne škole, ako se ne varam, među mojim prijateljima, ima svoj profil stranicu. Da li je to potrebno? Da li je potrebno imati 500 još nešto prijatelja? Ne bi ovdje htjela biti, sada neke roditelje uvjeravati u nešto suprotno. Ja sad iznosim svoj osobni stav. Moj osobni stav je da dijete treba biti vani, dijete se treba družiti sa svojim vršnjacima. Dijete treba biti slobodno. Tema o kojoj će se također govoriti na sutrašnjoj tribini je kockanje, kako kockanje utječe na psihu djeteta. Vi ste, gospođo Zraka, nažalost imali iskustva s tim. Vi nećete u biti vi svjedočiti, ali ćete biti tamo. Vaše dijete je liječeni ovisnik o kocki. Da, nažalost ili na radost, može se govoriti o jednom i o drugom. Prošli smo taj put, moja obitelj je prošla put zajednice. Naš najstariji sin je bio ovisnik o kocki. Malo prije Kristijan govorio
o nekim stvarima, kako današnji svijet, današnji roditelji ne razume i ne vide kolika je opasnost od mobitela, kolika je opasnost od igrica. I nisu svjesni da je to ovisnost. Kad se nama to desilo nazad 5 godina, ili 5 godina je proveo već ima da su se upoznali i počelo liječenje, znači 3 godine prije smo se borili, kad smo tražili pomoć gdje i kako, uopće nije se smatralo tada da je to kao neka ovisnost i da bi trebao ići u zajednicu liječiti se. Tako da smo obilazili na različitim mjestima tražiti pomoć. Ne znaš pomoć. I jako puno utječe, obitelj propada, ostaju posljedice i na ostaloj djeci i na nama roditeljima. Ali evo, hvala Bogu, mi smo pronašli tu zajednicu, zajednicu Čenakulo, koja nam je podarila ponovo život i radost. Naš sin je prošao zajednicu, hvala Bogu, ona dobro je, zaposlio se, radi, krenio je novi život. A da je bilo teško, bilo je. Ali kažem da se jednostavno, kad smo mi došli u zajednicu nazad 5 godina, nije niko bio od kocke u našoj grupi, u grupi u Međugorju, u zajednici Čenakulo. Svi su bili većinom narkomani. A danas su kockari. I sad se ponovo ulaze, sad je nova taj trend, kako ga mi zovemo, sada nam dolaze ovisnici o igricama, s kojim zajednica pokušava. I kako nismo imali iskustva sa kockarima, evo sada imamo, tako će biti iskustva i sa ovisnicima o mobitelima. Kako je zapravo krenuo kockarski put vašeg sina? Ranije ste nešto spomenuli da su bili na ovim aparatima, onim kruške, jabuke, ne znam, pa je osvojio 100 maraka, bio najuspješniji u društvu. Pa blizu škole ove, tu gdje je moje dijete išlo u školu, onaj, su došli neki aparati gdje su bile kruške, jabuke, neko voće, auto i ne znam, i sad je nije bilo 5-6 u grupi, svi su imali za sendvič koliko su imali, koliko im daš roditelji. I kad su oni ubacili, niko nije kupio sendvič, nego su odigrali na tom aparatu i moj sin je dobio 100 maraka. On je došao kući tako radostan i veseo i donio je kući 100 maraka i rekao, tata, ja sam dobio 100 maraka i kazala je kako je to, mi smo se onako ono zgledali i rekli smo da to nije dobro, da to nije u red. I mi smo njega odveli tu, naši Širokobriježani znaju gdje je kip Svetog Ante, i ubacili smo taj novac u kip Svetog Ante i rekli da to nije novac blagoslovljen, da to nama ne treba, da to nije u redu, da to više ne čini i ne radi. Mi smo mislili da je s time gotovo. Međutim, kasnije kad smo provjeravali, kad smo se uhvatili u koštac sa ovisnosti nakon 5-6 godina od tog momenta kad je to bilo prvi put, smo spoznali od nekih ljudi koji se bave time da je tada on adrenalin ušao, da je tada već on dobio tu dozu jednu, jer on bio najuspješniji. Kasnije kad bi oni išli u školu su mi pričali i on mi je pričao, kad bi god nešto radili ili nešto se htjeli igrati nečega, to, a ti imaš sreće, ajde ti ćeš, šta bi god iskupila, ako treba nešto uplatiti ili ovo, išli su trenirati nogomet i normalno s nogometa kad se vrati, uvijek su bile te kladionce, ti listići, to je bilo marka dvi, nisi uopće upućen da je to je bilo bezazleno. I ne možeš osjetiti, nema te, kako to sklisko, kako to pređe u, kad ta zabava pređe u ovisnost. I kako ste ga, je li on sam odlučio ići u Čenakulo? Ili ste ga vi ipak natjerali? Dug je to put bio, 3 godine borbe. Na kraju je došao i rekao da želi. Ali do toga je bilo stvarno mukotrpno i to samo mi roditelji koji prođemo taj put znamo kakav je taj put. Ali obišli smo, bili smo onaj, znači sve ovo što se u društvu nudi i psiholozima i u Zagrebi, i promijenio je fakultet, on je student prava bio kad smo se borili sa njim, studirao pravo u Mostaru pa smo ga prebacili u Zagreb, mislio da će gore biti, međutim gore je bilo još gore, pa se ponovo vratio ovamo. Jednostavno, na roditeljima je obaveza i dužnost i neke stvari da uradi koje iz ljubavi. Možeš kazati ne. A
Vama puno hvala. Evo, izašli ste i na televiziju. Sutra ćete na ovoj tribini također govoriti o tome. Uistinu, jako hrabro od vas. Evo, samo još i Kristijan, kratko za kraj, svoje psihološke strane, kazati par riječi o ovisnosti o kockanju. Pa što se tiče ovisnosti o kocki, kao što je gospođa Zdravka spomenula, ona počne uvijek sa prvim tim korakom. To je najčešće pola marke ili marku na nekom aparatu za sreću ili u kladionci ili bilo gdje. I sad, naravno, sva većina djece, ne sva, nisu upućeni u tome da kocka ili igre na sreću nemaju veze sa znanjem ili sa nekom vrstom znanosti. Gdje čovjek koristi mozak, gdje čovjek koristi svoju inteligenciju, matematiku, tada se taj čovjek skloni iz kocke, zato što tu se ne smije koristiti mozak, tu treba biti sreća. A sreća je jedan relativan pojam s kojim se mi često baratamo. I naravno, ako neko po tim nekim parametrima ima neku sreću, on je naravno motiviran ponovno to učiniti. Nakon nekog vremena, kao i svaka ovisnost, to počinje biti naš stil života. I mi jednostavno težimo za tim stimulansom, znači da ponovno osvojim. I to je tada ono najteže i najopasnije. Zato je, kao što je gospođa Zdravka spomenula, društvo na to jako utječe. Kao što primjerice većina roditelja kaže, ajde sa mnom ispuni listić. Zašto dijete treba znati ispuniti listić? To je djetu nepotrebno. Dijete treba znati kako napisati zadaću, a ne kako ispuniti listić. I problem je taj što na kocku, kao i na većinu današnjih modernih, mogli bi se nazvati vrste ovisnosti, gledamo olako. I gledamo kao da je to neka vrsta igre. Ali često puta, kao što poslovica kaže, put do pakla popločan je dobrim namjerama. I mi iz neke dobre namjere dovedemo svoje dijete, nažalost, ne svojom željom, nego jednostavno, ko će znat kojim razlogom u takvu jednu situaciju koja nije niti djete, niti je nama draga. Tako, kockanje, kao i svaka druga ovisnost, bazira se na osnovnim nekim principima. Znači, prvo probamo, izgleda bezopasno, nakon toga nam se to svidi. Postoje naravno u našem mozgu određene supstance koje djeluju, hormoni, i hormoni se luče prilikom toga, mi se osjećamo dobro i da bi se ponovno osjećali tako dobro, mi moramo to učiniti. Zato to počinje biti ovisnost, znači mi moramo to učiniti. Hvala vam puno, Kristijan, vama na ovom odgovoru. Hvala i vama Monika i Zdravka što ste sudjelovali u ovom razgovoru. Dakle, podsjećamo, tribina je sutra u 19 sati u kinu Borak.